Nacrtaj dužinu AB duljine 4 cm. Nacrtaj kružnicu sa središtem u točki A kojoj je AB polumjer. Nacrtaj promjer okomit na nacrtani polumjer. Puno pojmova, pa idemo po redu. Nacrtaj dužinu AB duljine 4 cm. Odaberemo dužinu i nacrtamo 4 cm. Nakon toga nacrtaj kružnicu sa središtem u točki A kojoj je AB polumjer. Odaberemo kružnicu i nacrtamo sa središtem u točki A kojoj je AB polumjer, znači AB radijus. I zadnji dio zadatka, nacrtaj promjer okomit na nacrtani polumjer. Promjer ili dijametar okomit na nacrtani polumjer. Ili je moglo biti ovako. Nacrtaj krug radijusa 4 cm, zatim nacrtaj tetivu duljine 4 cm, pa dobivene kružne odsječke oboji različitim bojama. Najprije ćemo nacrtati krug radijusa 4 cm. Nakon toga tetivu duljine 4 cm. Tetiva je dužina koja spaja bilo koje dvije točke na kružnici. S obzirom da nam treba dužina 4 cm, jedna kockica 1 cm, najlakše je nacrtati tetivu na dnu kružnice. I sada smo dobili dva kružna odsječka, ovaj gornji veliki i ovaj donji manji. Potrebno ih je obojati različitim bojama.